Evo, ispričavaj nas malo. Džen dobar dan, ne nalazimo se u 9. krugu pakla, već se nalazimo na poluotoku Hel, nekakvih 60 km od Gdańska, ovdje prema Švedskoj, popularan po svojim pješčanim plažama, dugim 35 km. Pa idemo malo vidjeti što ovdje ima, vidjeti tuljane, pojesti svježu dimljenu ribu i odigrati 2-2. Evo ga, nalazimo se u morskoj stanici Oceanografskog instituta sveučilišta u Gdańsku, međutim morska stanica nalazi se u Helu. Naime, kako su nam ovdje rekli, ovo nije turistička atrakcija, već se radi o tome da ovdje volonteri i studenti iz Gdańska spašavaju tuljanje koji su vrlo ugroženi na obalama Poljske, a ovdje su im zapravo na Helu i njihova prirodna staništa. Pa pogledajmo. Evo nas ovdje u jednom prekrasnom baltičkom restoranu, pa imamo još jednu informaciju koja će srušiti famu o skupim cijenama. Jeli smo baltičkog turbota, baltičkog lososa i za nas 9, račun je bio negdje oko 600 kuna, s time da smo pojeli juhu, glavno jelo, prilog i popili piće. Klopa je bila vrhunska i skroz povoljno. Nas 4 sa cugom, juhom i glavno jelo nekakvih 300 kuna. Evo nas znači ponovo u Gdańsku, nastavljamo sa malom školom lošeg poljskog. Nažalost, Poljaci su danas izgubili, ne idu dalje na turniru, ali to ne znači da mi ne možemo nastaviti s našim programom. Današnja riječ dana, odnosno današnji izraz dana je jako lijepa djevojka. Recimo, naša Poljakinja, jako lijepa djevojka. Na poljskom se to kaže jaka piękna živčina. Znači, jaka piękna živčina. Za naše galebare koji navraćaju u Poljsku, mislim da je to jako dobro znati. Pusa, vidimo se, pozdrav. Say hi. I like you.